Poštovani gledatelji, dobrodošli na hrvatski televizijski program Croatica TV. Dear friends, welcome to the Croatian television program Croatica TV. In today's show, we bring to you. U današnjoj emisiji donosimo vam Nikola Terović is a man who has a great love of the Church, a great love of our Holy Father the Pope, and who has served the Church with great fidelity and in a spirit of sacrifice for over 40 years now. He's somebody who has made a very significant contribution to the Church and to the diplomatic efforts of the Holy See under the various Roman pontiffs that he has served. I think he's somebody of great culture, great understanding of the Church, and a man of sensitivity towards the world that we live in and the cultures that he's had to adapt to and to live with. Zawsze się odznaczał wielką precyzją, dokładnością w sprawowaniu swojego urzędu, swojej pracy. Był rzeczywiście bardzo dokładny, imponująco zawsze. Credo che Monsignore Terović è un buon diplomatico, è una persona che sa accogliere e sa ascoltare le persone, i vescovi, la Chiesa, una persona che crede forte
nella missione della Chiesa e nella funzione del rappresentante pontificio. Dobar čovjek, duhovan čovjek i vrhunski intelektualac. To je samozatajan čovjek koji više sluša drugoga, ali isto tako kada treba govoriti zna iznijeti jasno, koncizno svoje mišljenja i svoje stavove. Osim toga, to je osoba od povjerenja Svete Stolice i kako dobro znademo i svetog Ivana Pavla II. Koji je na poseban način bio značajan za Hrvate. I kada donosi svoje stavove, donosi razborito, promišljeno, u koji se može imati povjerenja, kao što i Sveta Stolica ima povjerenja u njegove prosudbe. Ja bih rekao da je on jedan istinski duhovnik, da je on hrvatski domoljub i da je on vrlo jednostavan čovjek. Jedan drag, pitom čovjek koji komunicira sa svima, koji je izuzetno pristupačan i mislim da su rijetki takvi pojedinci na koje se može i Hrvatska ponositi. Uvijek sabran, uvijek spreman za pomoći i moja iskustva sa monsignorom Meterovićem su apsolutno pozitivna. Hrvatska diplomacija je u njemu imala potporu i ja osobno, naravno, sretan sam što sam imao čast surađivati sa monsignorom Meterovićem. On ima krasne ljudske karakteristike. Mi znamo reći dolje u našim krajevima u Hercegovini da je čovjek ljudina. A to je sve rečeno time, tako kad se to kaže. Baš jednako ima jednu finoću, odgoj, intelekt, umne sposobnosti, jezične sposobnosti i sve to zaokruženo dubokom vjerom u Boga i nacionalnim patriotističkim osjećajem prema domovini. Dakle, on u sebi drži ovo pravo bogoljublje, čovjekoljublje i domoljublje. On je baš jedan krasan primjer tako kakvi bismo svi trebali biti. Naime, po tome je on meni uvijek bio primjer kakvi bismo svi trebali biti. Ne samo klerici, nego ljudi općenito. Kad čovjek gleda iz kraja u more širi horizont. I more je ono koje zapravo ne ograničava, nego povezuje. Veze morske su bile puno lakše nego kopnene, jer je dovoljno bilo napraviti brod i otploviti u svijet. Tako da možemo reći da je more ono koje širi horizonte. Pa mislim da je i kod monsignora Eterovića to učinilo. Monsignor dr. Nikola Eterović rođen je 20. siječnja 1951. u Pučišćima na otoku Braču u obitelji pokojnih Ante Eterovića i Franke rođene Martinić kao 5. od 6 djece. Kršten je u župnoj crkvi Svetog Jeronima u rodnome mjestu 4. veljače iste godine. Uvijek se vraćamo na izvor, a moji izvori su upravo povezani sa obiteljom, s Pučišćama na otoku Braču i stvarno moram zahvaliti Bogu što sam imao lijepo djetinjstvo u obitelji, povezano sa župom koja praktički odgovara svim stanovnicima mjesta Pučišća. Tako da ima najljepše osjećaje, sjećanja iz tog razdoblja koje mi je usmjerio cijeli život. I više sam godina proveo u svijetu, ali svaki put kad sam mogao, osobito ljeti, sam se vraćao doma, a doma znači Pučišća, da bi se obnovio i fizički i duhovno. Uvijek u susretu s ljudima, prijateljima, rodbinom, poznanicima, koji se osobito ljeti svi vraćaju doma na izvore, onda idemo po svijetu sa obnovljenom duhovnom i kulturnom energijom. Jedno vrijeme je bilo to rečeno da će biti i bio bi kao dijete se digao ovdje na bor i pjeva bi ove gospine pjesme i onda bi bili rekli susjedi, a ovi mali će nešto narast, bit će nešto od njega. A šta ću da vam reče? Od prvog dana se vidjelo da ide nekim drugim putem.
u crkvi, između obitelji, je bilo nešto posebno. Ja sam stariji, on je mlađi i tako ne može sve u pozitivi. Ali se vidjelo naglaske od prvoga, kad je počeo biti ministrant, da će to biti nešto drugo nego obično. Osnovnu školu završava u Pučišćima. U Splitu se 1965. upisuje u srednju školu za zdravstvene tehničare. Završivši prvi razred, prelazi u nadbiskupsko sjemenište u Splitu i upisuje se u drugi razred nadbiskupske klasične gimnazije, koju završava 1969. To su bile godine još radikalnog komunizma, tako da je naš život oscilirao između dva pola. Jedan bio službeni, škola, koja je bila u duhu ateizma, marksizma, i crkva koja je bila sasvim suprotna. Mi smo se već iz prvih godina učili lavirati. U školi smo ponavljali ono što su nas učili, a u crkvi to je bio naš dom gdje smo se mi, osobito vjernici, dobro osjećali vjeronauk. Ja sam bio ministrant, bio sam veoma povezan sa župnikom. Kasnije, kad sam odrastao, upotrebljavao sam često knjige iz župske biblioteke, koja je bila vrlo bogata između dva rata. Župnik Don Frane Krstinić je kupovao sve knjige koje su izlazile, osobito katoličke akcije, tako sve, osobito duhovnog sadržaja, ali i beletristike, tako da je župska knjižica bila vrlo bogata i osobito ljeti preko praznika. Ja sam to čitao, može se reći, sa strašću. Sjećam se još Sjenkjevića i njegove romane. Veoma za mlade romantika, taj osjećaj nacionalne pripadnosti, borbe za identitet, veoma značajan bio za mene, ali vjerujem i za druge. Na teologiji u Splitu pohađa prve 2 godine filozofsko-teoloških studija. U međuvremenu, tijekom 2 godine služi vojnu obvezu u Mornarici, u Puli i Šibeniku. Za mene je bilo traumatični odlazak iz Pučišća u Split. To je bilo bolno, jer bio sam tamo u jednom ambijentu koji sam poznavao, gdje sam se dobro nalazio, ali već odlazak iz rodne kuće u Split, to je bio i duhovni šok. Tako da je to bilo teže nego otići iz Splita u Rim. Prije toga sam bio i u vojsci, u Mornarici, 2 godine. Vjerojatno to bila određena kazna za nas sjemeništarce koji smo bili izvan zakona, nije nas priznavala država, bili smo izvan sustava, na primjer. Nismo imali zdravstveno osiguranje nakon što smo postali punoljetni. Krist jednom stade na žalu, tražeć ljude za velika djela, da love srca božanskom riječi. O Bože, zar si pozvao mene
tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu. Odsad ide, kamo šalješ me ti. Ja sam siromašan čovjek, moje blago su predanost tebi i srce čisto da idem s tobom. O Bože, zar si pozvao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu. Odsad idem, kamo šalješ me ti. Ti trebaš dlanove moje, moga srca, ražaren plamen i kaplje znoja, samoću moju. O Bože, zar si pozvao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu. Odsad idem, kamo šalješ me ti. Ti i ja krećemo danas lovit srca na moru života, a mreža bit će riječ Božja prava. O Bože, zar si pozvao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu. Odsad idem, kamo šalješ me ti. O Bože, zar si pozvao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu. Odsad idem, kamo šalješ me ti. Cromark Media Inc. Production donosi vam na Omni 1 kanalu hrvatski televizijski program Croatica TV, koji sada možete gledati u Ontariju 3 puta tjedno. Subotom u 12:30 poslijepodne, nedjeljom u 7:30 navečer i u srijedu
u 9:30 navečer. U Alberti svakog četvrtka u 7:30 ujutro. U British Kolumbiji svake srijede u 2 poslijepodne. Širite naš hrvatski program među svojim prijateljima. Svake noći Boga za te molim, pivajući kamenu i drači. Kroacijo, ka mater te voli, umorna si, samo mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve đardine neka mi te kite. Kroacijo, iz duše te ljubim, ja te volim ka i mati dite. Kroacijo, iz duše te ljubim, ja te volim ka i mati dite. Još se sjećam onih riječi što mi uvijek priča čača. Nemoj, sine, nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak kruha, kapija vina, zrno soli. Nek ti kušin bude stina, al Hrvatsku si ne voli. Toliko od nas, dragi gledatelji, imajte ugodan dan. Thank you for being with us.